35. sjednica općinskog vijeća Popovače, koja je održana 12. studenog 2012. godine, zasigurno će ostati zapamćena kao povijesna, jer je na njoj vijeće donijelo odluku o pokretanju postupka za promjenu statusa općine Popovača u grad Popovača. Naime, mislim da je vrijeme i trenutak da se to napravi. Ne samo zato da općina Popovača ima status grada za koji ima uvjete i gospodarske, i ekonomske, i kulturne, već zbog toga što je u zadnjih nekoliko desetaka godina očit primjer razvoja općine Popovača, znači napredovanje u svakom smislu, i gospodarskom, i ljudskom, i infrastrukturnom, i smatram da građani općine Popovača zaslužuju da imaju status grada. Druga stvar o kojoj želim i na neki način odgovaram onima koji su protivnici toga i koji prozivaju na, ne znam, poskupljenje života općini Popovača, želim istaknuti da prema mojim saznanjima budući ustroj prije svega regionalne samouprave, to je županijske, koji se planira ili ukinuti ili revidirati, znači prenošenje određenih ovlasti na lokalnu samoupravu, to jest općine i gradovi. U ovom času, ako ne stvorimo uvjete da budemo grad, vjerojatno će školsko i zdravstvo pripasti nekom susjednom gradu koji će to obavljati u nas. Zašto ne bi općina Popovača stvorila uvjete i preuzela sve ono što može za svoje građane?